Danas vas vodimo u selo Oplećani, Tomislavgrad, Bosna i Hercegovina. Uživajte u nastavku videa. Pozdrav svima, evo nas danas, općina Tomislavgrad. Evo, ovamo je centar grada. A mi se nalazimo u selu Oplećani ili Oplećani. Ne znam, malo ga naglasak. Čim smo u Hercegovini, odmah možete vidjeti suhozid od slaganog kamena. To je kod njih tradicija. Na svega nekoliko kilometara od Tomislavgrada smješteno je selo koje na prvi pogled djeluje mirno i obično, ali u sebi krije bogatu priču, tragove prošlosti i svakodnevni život koji se odvija daleko od gradske vreve. Oplećani 18. Ima i starogradnje i novogradnje. Zanimljivo je. Falio fasada. Evo ovdje se dobra pravi od cigle. Na brežuljku su malome. Podno brda. Nisu u brdima. A nisu tačno ni na ravnici. Evo ovdje velika farma i stara kuća. Evo hercegovačke kuće, stari. Selo Oplećani nalazi se na udaljenosti od oko 4 km od centra grada, na nadmorskoj visini od oko 880 metara. Smješteno je na području Duvanskog polja, uz rijeku Šujicu, koja svojim tokom oblikuje ovaj kraj i daje mu posebnu prirodnu vrijednost. Selo Oplećani smješteno je na području Duvanskog polja, jednog od najvećih kraških polja u zemlji. Duvansko polje poznato je po svom specifičnom kraškom reljefu, gdje voda često ponire u podzemlje, pa se tokom kišnih perioda pojedini dijelovi mogu pretvoriti u privremena jezera. Danas je Duvansko polje prepoznatljivo po otvorenom prostoru, jakim vjetrovima i pejzažima koji se drastično mijenjaju kroz godišnja doba, od surovih zimskih scena do zelenih proljetnih ravnica. Evo dokaz, gledajte gdje su vrata bila, za tavana. Dokaz slaganog kamena i starine u Hercegovini. Ovdje jako puno ima uličica. Evo, i da smo nastavili gore, mogli smo ovdje izaći. Dobre su kuće, baš mir, tišina u selu. Ovdje je negdje velika farma, evo je, ova je baš stara. Koliko je selo. U posljednjim godinama vidljiva su određena ulaganja u infrastrukturu. Evo, pravo zidana. Gledajte. Stari prozor, ovdje puno cuka. Kako su mali bili i poredani. A sad moguće da ova ima jednu dole prostoriju i jednu gore prostoriju. Da nema više. Sva je od kamena. Na ovoj kući piše 1937. godina. I evo kaže mi mještanka ovdje da je ovo najstarija kuća u selu. I ovo je sve pravljeno ručno. Ljudi su klesali kamen u blokove i tako da su zidali, slagali kamen i ovo je prelijepo da se ovako drži. 1937. Evo ovdje tavla. Ali kad prolazite stvarno vam zapne za oko. Da je nešto vrijedno.
Gledam, dobro je, tiši, prelijepo. I dan danas je zadivitio je se. Evo ovdje su novije kuće. Ima ovamo gore još jedna stara. I ona je iz istoga vremena. Znači ove kuće od kamena što možete vidjeti su sve 1930 i neka godina. Nastavljamo. Evo ovdje smo sad kroz malu uličicu. Evo za utovaranje bala sjena. Gore nasprat vidite. I ovdje je farma. Stočarstvo. U okolini sela nalaze se i druga naselja poput Vedašića, Letka, Sarajlija i Mokronoga, koja zajedno čine jednu širu lokalnu zajednicu ovog dijela Tomislavgrada. Evo ovamo izlazi se prema glavnom putu. Ide dosta novih i onda ide ovako stara. Ova je stara. Znači sve su ove 1900 godina. Ova je možda malo mlađa, ali opet je stara ko stara. Koliko je dole propala, utonula ili ovako ukopana bila. Samo se tlo podiglo, košna su vrata bila. Prozor mali, vrata mala. Sad se morate sagjet kad ulazite. A ovamo je kamen, krš. I nastavljamo. Evo vuda su glavne kuće. Cijela red kuća je ovuda. Evo ovdje farma. Ovdje je odmah brdo iznad kuća. Opećani 42. Opećani. I onda naiđete na ovako. Pravi je miks Hercegovine i Bosne. I nastavljamo. Mislim da niko ne živi u ovoj. Da trenutno nema domaćina. Evo oglasna tabla. Prazna. Evo je ovdje starija. Zarasla. Ove ovdje su prazne kuće. Kako ste? I evo nas, ljudi. Evo stara kuća. Nažalost u ovoj nema, niko ne živi. A ovdje, interesantno, ovdje vam je bio prija mekteb. I ovamo kaže čovjek, isto kuća iz 1937. kao što smo gore vidjeli. Ali selo je još starije. Znači da je selo baš staro. I evo možete vidjeti kako to danas izgleda. Evo malo joj krov udubio se, ali drži se još. Propao je skroz, evo može se vidjeti kroz prozor. Ali ovi zidovi su baš debeli. Ovome nema smrti, kad se pokrije dobro, uradi. I nastavljamo dalje kroz sela. Biće još dosta ovih starina i zanimljivosti. Evo pričali smo sa jednim dobrim mještanom, veliki pozdrav za njeg. Čovjek ne želi se snimat, pa nećemo. Evo i ovo su ovdje kućice ostale, ali su napuštene. Evo ga, ovdje danas služi kao štala. A moguće da je nekad bila kuća. Skup jako starih kuća. Evo ovdje isto ima tabla, ali tabla se izbrisala. Ali kaže čovjek da je pisala na njoj isto 1937. godina. A selo još starije. Kao i mnoga sela u Bosni i Hercegovini, Oplećani su kroz decenije prošli promjene od većeg broja stanovnika u prošlosti do današnjeg mirnijeg života, ali bez potpunog gašenja. Kroz različite periode Oplećani su bili mjesto gdje su se susretale različite kulture i narodi, što potvrđuju i podaci iz starijih popisa stanovništva. I sve ovako ide put, a tamo je glavni put, on je još odmaknut dosta.
Evo ovdje je ogromna, velika kuća. I zanimljivo kako su ljudi dovlačili ovoliki kamen. Ovo su ogromni blokovi bili. A tad u to vrijeme su najprije bili volovi ili konji. I onda je cijelo selo, cijelo mjesto je učestvovalo u gradnjama ovih kuća. Da bi danas one većim dijelom propadale, ali to je tako svugdje. Ovo koja tišina, mala uličica, baš ovi stari ljudi su jako vrijedni bili. Trebalo je ovoliko izgraditi i ove blokove koje zajedništvo je trebalo. Svi ko jedan da pravi, da gradi. Iako na prvi pogled djeluje tiho, život u Oplećanima ima svoj ritam. Ovdje se dan ne mjeri satima, već obavezama, prirodom i godišnjim dobima. Ljudi su vezani za zemlju, za porodicu i za tradiciju, vrijednosti koje se u modernom svijetu sve više gube. Oplećani 51. Evo, iznad glave im je kamen, a ovamo lijevo je ogromno polje. Gdje ste koke? U dobar horo, cijelo selo budi. Iako mladi često odlaze u veće gradove ili inostranstvo, dio stanovništva ostaje i nastavlja tradiciju života na ovome prostoru. Pogled na cijelo polje, ogromno polje. Oplećan su tipično hercegovačko selo gdje priroda i život idu zajedno. Prostrane livade, oranice i blizina rijeke Šujice daju ovom kraju poseban ugođaj, posebno u proljeće i ljeto kad sve zazeleni. Jedan od važnijih događaja za selo u novije vrijeme jeste izgradnja i svečano otvaranje džamije. Ova džamija nije samo mjesto molitve, ona je simbol zajedništva, okupljanja i identiteta ljudi koji ovdje žive. Koji kamenjar. Evo drva. Ima oko njih dosta posla. Ljudi, probat ćemo se popet ovamo iznad sela na ovaj kamenjar, na ovo brdo, da vidimo kakav će biti pogled. A trebao bi biti dobar. Evo ova je ovdje oronula skroz. Sa desne strane su većinom, ali dobro, to su i prve kuće sela. Kakav nevjerovatan miks. Eto, prvi put sam da prolazimo kroz sela Tomislavgrada i dosta je mir, tišina. Ima starije stanovnika, nešto mlađe, ali to je tako svako selo. Jer ono nije udaljeno puno od Tomislavgrada. Danas dok prolazite kroz Oplećane primijetit ćete da mnoge od tih kuća više nisu naseljene, ali to ne znači da su izgubile svoju vrijednost i značenje, jer svaka od njih nosi priču o porodicama koje su tu živjele, o danima ispunjenim radom i večerama provedenim u krugu najbližih, o životu koji nije lak, ali imao je svoj red i smisao. I upravo ta tišina koja danas vlada selom ne djeluje prazno, nego više podsjeća na neku vrstu pauze, kao da prostor čeka da ponovo oživi ili da ga neko ponovo otkrije. Oplećani se prvi put spominju 1670. i 1671. godine. Spominje ih makarski biskup Fra Marijan Lišnjić u izvješću s pastirskog pohoda Duvanskoj biskupiji. Tada su Oplećani bilo jedno od samo 8 sela stare župe Duvno, koja su još uvijek imala stanovnike. To znači da selo postoji najmanje 355 godina. Ima dosta štala, namirisao sam se onog pravog domaćeg mirisa. A to je selo kad imate raznih mirisa, a ne samo jedan te isti. I evo, ovdje smo već na glavnoj cesti, a tuda nećemo prolaziti. Naš cilj je direkt kroz selo. I sad imate pogled kako izgleda ovo selo. Evo, ovamo je sve kamentu, brdo, pravi kamen. I ide ovamo. Dakle smo mi došli. Cijela ta linija pruža se jako zanimljivo. Mir, tišina. Zanimljiva su ova sela uz polja što su napravljena. Kako su
stari ljudi od davnina znali smjestiti ovo selo gdje treba da je zaštićeno, da ima vodi, moraju imati vodi. Bunar, u stvari, čatrnja. Skuplja se kišnica, evo vidite kako ima oluk i kišnica se skuplja sa oba oluka, sa ove strane i sa ove i u čatrnju. Stari Opel, i on je historija. Koje je li ovo godište? Ako neko zna, nek napiše. A dosta ovih kuća, skoro je sve jedna starina što je ne živi niko. Imaju ljudi ovako ove moderne, novije i trenutno ona najviše služi kao štala. A teško je, nema selo neki turizam. Ne znam imaju li oni ovdje išta ponuditi da bi privuklo turiste. Ljudi, hajmo ovuda popet se gore na obrdo. Ovdje farma prava. Gdje ste koke? Stigo zvrc u Tomislavgrad. Ovuda ima put, ljudi. Hercegovine i kamena. Već se otvaraju pogledi. Ljudi se bave stočarstvom, malo poljoprivredom, mnogi rade u obližnjem Tomislavgradu ili idu na sezonske poslove. Kako je napravilo ovuda put, ali opet teško auta mogu. Što je ga ovdje izaprala kiša, ostao sami kamen. Evo nas iznad samog sela, evo ovuda ide skroz ispod ovog brda, ispod nas sada je selo. Razlika između gradske svakodnevnice i ovog prostora postaje očigledna već na samom ulazu u selo, gdje buka polako nestaje, a zamjenjuje tišina koju povremeno prekida samo vjetar koji prolazi preko ravnice i donosi onaj prepoznatljivi osjećaj širine i slobode, osjećaj koji se ne može lako opisati riječima, ali ga svako ko se makar jednom nađe ovdje može prepoznati i zapamtiti. Koje je prostranstvo, ljudi. Dobro naprave ovuda ove vjetroelektrane. Možda je previše nisko ili nema toliko vjetra. Ali ljudi, ovo je jedinstvena ljepota. Danas je 7. mart, subota. Nevjerovatna ljepota. Ovamo su turbine kod Livna. Evo vidi se cijeli Tomislavgrad. I on ima centar koja zgrada i sve okolo su kuće. Ali ima širine, može se širiti kod god želi. Ovaj dio smo sela prošli. Eto kako izgleda kad se gleda sa brdašcita. Koje je prostranstvo. Vidite, kuće su skroz ovdje uzbrdo, uz ovaj kamenjar i tamo im je sva zemlja. I svi imaju ogromne livade. Većinom izgleda kosi se trava. Rijetko koja je uzorana, ali možda je još rano za sijanje. Ali ljudi se bave stočarstvom. I sad idemo ovaj dio sela ovamo. Zanimljivo kako to sve izgleda. Što ovo vam je, ljudi, Bosna i Hercegovina. Stvarno jedinstveno da imate sklop ogromnog kamenjara i pašnjaka ove sitne trave. Ovo je za ovaca prvoklasno. Zato nije ni čudno što je u ovim krajevima sir među najboljim u svijetu. A ovamo livade. Još ovamo, evo da je ovdje ovako more, imalo bi sve. Planine, brda, livade, mora. Ovamo ima jezero. Kako bi to reljef bio. Kako su ovdje kuće zbijene. Evo, za prvi put u Tomislavgradu, selo koje smo izabrali, Oplećani, je dobar izbor. Eto, gore smo mi bili na ovom kamenjaru. Vidite, neko je obnovio ove staro. Ovo je baš
Ovo je stočarski kraj. Skoro svaka kuća se bavi stočarstvom. Sve su iz istog vremena ove kuće. Evo velika, šta li je ovo bilo? Možda škola nekad. Ili je kuća ogromna. I sad smo pri kraju ovoga sela. Ima ovamo još. Hajmo sad tamo. Evo, cijeli red ovih kuća. I nijedna nije naseljena. Nijedna se ne koristi. Ima ih jako puno. Ja sam mislio da će ih biti manje, ali neće. Sad smo u selu gdje baš tišina prevladava. Evo ima je pokoja i ova kuća. Na 4 vode krov. Ono klasično po Bosni i Hercegovini. Evo ovdje su drvene skale. I ovdje sokak mali. Veliki cuko. Opličani 79. Prema popisu stanovništva, selo Plećani je 1981. godine imalo 428 stanovnika, 1991. godine 424 stanovnika, dok je 2013. godine broj pao na 376 stanovnika. Ovo je ovdje škola, nije ona zgrada što sam prvo mislio da jest. Evo, ovo je ta cesta koja povezuje sva ova sela, ima i 5-6 sela. I ona je glavna, ovuda auta ide. Lijevi dio škole je u funkciji, desni nije, pa mora da nema puno učenika. Evo ljudi, dolazimo do nečeg jako zanimljivog, što mi je jedan od mještana rekao. Nalazimo se na lokalnom greblju i ovdje dominiraju ova dva stečka, nišana, koji su ogromni. Vidite, nema drugih većih. Pa ako neko bude znao kako zvuči prijevod, pa nek nam napiše u komentaru. Na ovim ovdje nema ništa. Oni su prazni. Na ova isto sa ove strane nema da piše nikakav tekst. Evo. A ova je ogroman. Sa ove vanjske strane ne piše ništa, čist je. A samo ovdje ima natpis. I evo iz daljine kako izgledaju. Ima ovaj ovdje mali. Evo ako neko i ovo može da nam prevedi. Ako vam se svidjela ova avantura, ostavite komentar i naravno zapratite kanal, ostavite lajkić. Hvala vam puno i vidimo se u sljedećem videu.